Danas u gradsku skupštinu prema suhnom zakonu upućujemo gradski proračun za 2023. godinu. Mogu bi reći ukratko da je proračun za 2023. godinu iskorak prema većoj transparentnosti gradskih financija, da pokazuje znatno povećanje u kapitalne investicije u društvenu infrastrukturu, a na temelju znatnog povećanja korištenja EU fondova, planiranog korištenja EU fondova u sljedećoj godini i racionalnog upravljanja grada Zagreba. Naime, možemo reći da smo u 2021. godini, kad smo došli na vlast, morali odmah raditi rebalans kako bi na neki način gasili požare u gradskim financijama i kako bi ipak uspjeli završiti gotovo sa nultim deficitom tu godinu, iako smo imali napuhane prihode. U 2022. godini smo proračun imali koji je bio stabilizacija gradskih financija, jer je dobar dio iznosa, ako se sjećate možda i te prezentacije prije godinu dana, dobar dio novca je morao ići na otplatu financijskih obaveza prema bankama i drugim financijskim institucijama. I možemo reći da je ono što je 2023. godine odluka gradski proračun jesu znatna kapitalna ulaganja u društvenu infrastrukturu i da ovaj proračun predstavlja jedan veliki investicijski zamah. Grad Zagreb, gradska uprava je do sada gradskoj skupštini u proceduru na usvajanje slala gradski proračun na trećoj razini. Po novom zakonu je potrebno da ide na općenitijoj razini, to jest na drugoj razini gradski proračun. Međutim, mi dobrovoljno radi našeg obećanja o povećanju transparentnosti gradskih financija. Prvi puta ikad šaljemo gradskim zastupnicima proračun na četvrtoj razini detaljnosti. Znači, po zakonu trebamo na drugoj, do sad je ovaj bio na trećoj, a mi ćemo ići prvi puta na četvrtu razinu detaljnosti. To će biti sutra objavljeno na webu gradske skupštine i sva cijela javnost može vidjeti proračun na četvrtoj razini. A taj program je zapravo za 2023. godinu planiran na 778 milijuna kuna, dok je primjerice 2020. godine bio 246 milijuna kuna. Znači, program kapitalnih ulaganja u društvene djelatnosti u odnosu na 2020. godinu kao godinu prije nego što smo došli na vlast, planiramo u sljedećoj godini utrostručiti. Znači, trostruko više kapitalnih ulaganja u društvene djelatnosti u odnosu na 2020. godinu, a otprilike i u odnosu na 2021. godinu. I tu sad detaljno ćemo ovih dana, ne danas, naravno ne možemo sve, prezentirati gdje će sve taj novac ići, ali uglavnom u kapitalno ulaganje u vrtiće, u obnovu škola, u izgradnju novih škola, u izgradnju novih ambulanti u zdravstvenim ustanovama, u obnovu kulturnih ustanova, kad govorimo o cjelovitoj obnovi, u sufinanciranje obnove voznog parka ZET-a, primjerice kad govorimo o novim autobusima, itd. nekim novim projektima, infrastrukturnim, prometnim projektima, itd.